zašto država ne želi zaraditi. Zašto država ne želi zaraditi, na primjer, na području mog Kvarnera, Istre, gdje je najveći postotak nesređenog zemljišta, nesređenih situacija, dakle, sa plaćanjem zemlje koja je u vlasništvu Republike Hrvatske, gdje, pazite, procjena vladine stručne komisije je da kvadrat jedan na našem Kvarneru, u našoj Istri, iznosi gotovo 5 eura, odnosno točno 4,8 eura. A onda Branko Bačić, neki Alan Fordovskim načinom, čarobnim štapićem, kaže neće to biti 4,8 eura, jer koga briga šta kaže stručna vladina komisija, nego će biti euro i pol. Ali nije samo problem što mi ove godine smo izgubili 60 milijuna eura, a ako gledate tržišno cijene nekretnina koje su u ogromnom rastu, dođemo do 100 milijuna eura. To su strašne cifre. Što je sa svim onim godinama koji su iza nas? Što je sa svim onim silnim milijunima izgubljenim, a mogli su se sagraditi u mojoj Rijeci dječji vrtići? Vlada je mogla uprihoditi, na primjer, s Kvarnera Istre ogroman novac i onda reći koliko vam u Rijeci nedostaje, dakle, vrtića za klince, aha, 900 djece se nije upisalo ove godine. Sagradit će vlada za Riječane, evo, vrtiće dolje. Ne. Dakle, Branko Bačić i Andrej Plenković jedno pričaju, drugo rade, treće misle, e sad, kradu li oni, pokazat će budućnost. S jedne strane se predstavljaju kao upravitelji snažni, sposobni, sa državnom imovinom, s nacionalnim resursima. A s druge strane, što imamo? Rasprodaju naših najvećih svetinja, bespravnu gradnju po pustim otocima, prodaju zemlje strancima i sada vidimo kako upravljaju s državnom imovinom. Upravljaju na jedan vrlo čudan način i, kažem, ključno pitanje je zašto država ne želi zaraditi? Zašto Andrej Plenković i Branko Bačić ne poštuju struku, ne poštuju procjenu vladine komisije i zašto donose takve olakotne i štetne odluke po proračun Republike Hrvatske?